za mene i za moju obitelj je život od začeća do smrti, ono što nam Bog daje, i to je ono što društvo, zajednica moramo nositi u sebi i moramo nositi jednu cjelinu cijelu iz koje smo izišli, a to je začeće, to je ono što nam je dao Bog kroz naše roditelje i to je život kroz koji kao narod, kao nacija moramo nositi. Recite, molim vas, hoćete li se u okviru svojih mogućnosti založiti za promjenu zakonskog okvira za zaštitu nerođenih? Ja sam čovjek koji sam protiv bilo koje zabrane, ali meni zakon ne treba. Ja imam supruga, imam 8 djece i za svojim životom dajemo život ono što nam je Bog dao.